kraj aprila i nakon hladnog vremena. Paradajz je ponešto posustao, neki su ok. Nastradao je bosiljak, nema veze, jedan nije i bit će ga još, u rasadi je, ali zato su kupusi napredovali. Paradajz je krenuo da cvjeta. Ćemo vidjeti kakav će biti rod nakon minus stepena. Kratko je bio minus. Salata, more, kad se ne bere, baš se zatrpa ovako kao što je sada. Ja nisam nekoliko dana mogla doći i tata ne može sam to se pojesti. More salate. Pobrala sam špinat, njega sam obrala što je valjalo jer ipak ima dosta još štete od onoga što sam navela prošle sedmice poslije one kiše, kako su ostale neki mrlje tragovi. Jagode nisu nigdje makle, ali su počele cvjetati. Jagodice. Evo je, pa vidi, stvarno ima jagoda. Paprike izgleda nisu uspjele. Sad za sad loše izgledaju, kako će biti vidjet ćemo. Ali svuda pomalo se neka tikva javi. Sama nikne. Crveni kupus. Krompir je u redu. Ima još paradajza. I ovdje ima još paradajza. Tu su također paprike. Divan timjan. Ovdje ima svega i svačega, pored salata, mrkve, lukovi. Ovdje je patliđan koji se malo muči. A tu sam smjestila jedan pak čoj među mahunama. To će da budu sve mahune, one su lijepo nikle i napreduju. Tu tamo je grah posijan, hoće neće, njemu je bilo prehladno. Ali nema veze, eksperimentišemo. Ovdje je sve u redu. Salata. Žalfija kadulja je prelijepo procvjetala. Baš lijepo izgleda. Lavanda lijepo napreduje. Onda u nastavku imamo ruzmarin. Dole još ruzmarina. I još žalfije. I ja. I Maksim. Ovo je gredica na dnu bašte koju sam napunila najviše sa kupusnjačama. Ima tu svega i svačega pored njih. Salata, lukovi, razne kupusnjače, crveni kupus, kelerabe, pak čoj, kelj. I ovdje u nastavku je uspješno porastao i počeo da daje plod grašak. Se primaknemo. Lijepo izgleda. Samo za kraj mjeseca aprila malo novosti i aktuelno stanje iz bašte. Eto, toliko.
za sada. Hvala za gledanje. Hvala vam što ste tu. Nadam se da ste imali neku korist iz ovog videa. Evo još jedan put kako napreduje naša Nana. Namjerno smo stavili tu žaru, koprivu, jer je koristimo. I evo. Imaju i divlje jagodice koje smo tu smjestili namjerno. Eto. Inače, maline i kupine su tu. Evo ga. Hvala na gledanju. Prijatno vam.